U Raiffeisen galeriji postavljena je prva ovogodišnja samostalna izložba, a prostor galerije krase radovi Ajle Salkić, studentice na odsjeku grafički dizajn Akademije likovnih umjetnosti u Sarajevu. Ove godine u Raiffeisen galeriji biće postavljeno 6 samostalnih izložbi najboljih studenata Akademije likovnih umjetnosti u Sarajevu. Naše temeljne vrijednosti nas obavezuju da pomognemo našoj zajednici, a svjesni izazovnog položaja u kojem se nalazi umjetnost i kultura, prije nekoliko godina sa Akademijom likovnih umjetnosti započeli smo projekat Raiffeisen galerije. Sretan sam i ponosan da u sklopu ovog projekta mladim umjetnicima pomažemo na početku njihove karijere, na način da imaju priliku da svoje radove predstave u netipičnom galerijskom prostoru kao što je banka. Želim se zahvaliti Raiffeisen banci na ukazanoj prilici, ne samo meni nego i svim mojim kolegama, jer je ovo jedan veliki korak u našoj karijeri i jedna velika odskočnica, tako da je za nas sva ova vrsta promocije i izlaganja jako bitna da bi se mi dokazali i pokazali ljudima i javnosti. Svaka izložba je prodajnog karaktera, stoga svi građani mogu pomoći afirmaciju umjetnika kupovinom njihovih umjetničkih dijela.